să-i face. Mă face. S obzirom da postoje osnovi sumnje da je na određenoj lokaciji u gradu Gospiću počinjen ratni zločin, predstavnici hrvatskog pravosuđa, prije svega i državni odvjetnik i istražni sudac, nazočili su mjestu i oni su od jučer do daljnjega nazočni i sprovode određene istražne radnje. Ličko-senjska županija, grad Gospić, vjeruju da ovaj domovinski rat bio obrambeni, to je ona percepcija samog rata, vjeruju da je u svojoj završnoj fazi bio slobodlački i vjeruju da je u određenim fazama rata bilo neke radnje koje su bile na granici nedopuštenog. Mislim da je ono što treba na neki način ispitati. I onaj ko to treba ispitati, ljudi misle da su to naši istražni organi, državno odvjetništvo i pravosuđe. They are not doing right things. We are not aggressors. We are just defending our country. And I don't know how they cannot put us together with people who attack us and destroy almost all Gospić and all Croatia.